2 godine kasnije, 1995. Hajduk je ponovo osvojio kup. Opet u finalu protiv Kroacije. Ajmo deški. Ajde. Još ovako. Do finala bijeli su eliminirali Gospić, Špansko, Segestu i Varteks, a u završnici 2 put su pobjedili zagrebačke Modre. U Poljudu je bilo 3-2, 2 put Erceg te Asanović. Minutu prije kraja, zbog isključenja vratara Gabrića, golmanske rukavice morao je navući kapetan Igor Štimac. Momci, di ću stat? Di ću stat sad? Ostaću u svoj kantu, ha? Utakmicu je presudio u svom velemajstorskom stilu Aljoša Asanović u 45. minuti. Pobjednički pokal iz ruke predsjednika Republike Hrvatske, doktora Franje Tuđmana, primio je kapetan Hajduka Zoran Vulić. Po povratku iz Zagreba slavlje se odmah dok kasno u noć nastavilo u Splitu, gdje je svoje junake iza ponoći na Poljudskom stadionu dočekalo oko 5000 naivjernih.